Lijep pozdrav svim budućim srednjoškolcima i srednjoškolkama i naravno vašim roditeljima. Ja sam Igor Skvarica, po zanimanju sam glumac i trenutno živim u Sarajevu, a rodom sam iz Tuzle. I to je upravo razlog zašto sam odlučio da vam se obratim za par rečenica, jer sam čuo fantastične vijesti da se u mom rodnom gradu osnovala srednja umjetnička škola. Ono što je vrlo zanimljivo jeste da sam ja kao dječak sanjao i maštao o tome da jednog dana budem ljekar. I sve je išlo po planu do onog momenta kada sam ušao u srednju medicinsku školu sa mamom u nastojanju da predam papire i da upišem istu školu. Međutim, nekoliko mjeseci prije toga, sasvim slučajno, sam završio u dramskoj sekciji u osmom razredu osnovne škole i prvi puta sam nastupao na sceni na nekom takmičenju u okviru te dramske sekcije i naprosto sam se zaljubio u taj osjećaj nekog kolektivnog stvaranja i proba i trenutka kada sve što ste vježbali i trenirali i uigravali nekako zajedno kao neki kolektiv, sve to treba da zaboravite i da izađete na scenu i pravite se kao da vam je to što se trenutno dešava na sceni prvi put. To je vjerovatno bio razlog zašto sam u trenutku kada sam ušao u medicinsku školu naprosto rekao mami, ovo nije škola za mene. I od tada su počele glavobolje, kako za moju mamu, tako i za ljude koji su nas poznavali, zato što su prosto svi od uvijek bili ubijeđeni da ću ja da budem ljekar. Svi vi koji na bilo koji način osjećate umjetnost bliskom i kao prostoru gdje se oslobađate, kao prostoru u kojem možete da ponudite više i bolje od sebe, obavezno idite u tom pravcu. I ovom prilikom molim roditelje da ne strahuju za vašu budućnost ili sigurnost. Evo vidite kako potpuno spontano držim ruke. Molba vašim roditeljima da se ne brinu, nego da vas slobodno puste i da će to sigurno biti jedna od najboljih odluka koju ćete i vi i vaši roditelji donijeti u vašem mladom i budućem životu. Srednjoj umjetničkoj školi u Tuzli želim sve ono što su do sada pokazali kroz kontinuirani rad od osnivanja udruženja mladih Tuzle do pozorišta mladih Tuzle i sada ovog velikog nekako kapitalnog dijela kojim se zaokružila cijela ta priča na koju sam i sam ponosan i želim vam da odgojite generacije i generacije ljudi, djevojaka i mladića sa kojima ćemo mi koji se bavimo ovim poslom dijeliti scenu. Ako ne scenu ili filmski kadar, onda sigurno neku novu, istinski ljepšu i svjetliju budućnost.